Marija, dragi gledatelji televizije Zapad, dragi vjernici, danas crkva slavi 16. nedjelju u liturgijskoj godini, a za vrijeme mise u našim crkvama slušat će se sljedeći ulomak iz Evanđelja po Marku. U ono vrijeme apostoli se skupe oko Isusa i izvijeste ga o svemu što su činili i naučavali. I reče im, hajdete i vi u osamu na samotno mjesto i odpočinite malo. Jer mnogo je svijeta dolazilo i odlazilo, pa nisu imali kada ni jesti. Odploviše dakle lađom na samotno mjesto u osamu. No kad su odlazili, mnogi ih vidješe i prepoznaše, te se pješice iz svih gradova strčaše onamo i pretekoše ih. Kad iziđe, vidje silan svijet i sažali mu se, jer bijahu kao ovce bez pastira, pa ih stane poučavati u mnogo čemu. Riječ Gospodnja. Evo, braćo i sestre, u ovom kratkom ulomku iz Evanđelja nekako se nameću dvije glavne teme. Jedna je da apostoli, koji čuli smo prošle nedjelje, da ih Isus poslao dva po dva, da navještaju, naučavaju i liječe bolesne, oni se sada vraćaju i Isus im kaže da izvijeste, izvješćavaju šta je to sve bilo. Kako, što su doživjeli na tom svom misionarskom putovanju, u tom svom putu propovjedanja. I zanimljivo, svih 12 su imali što za reći. U drugom jednom ulomku govori se kako su se zlodusi pokoravali, kako se bolesni ozdravljali, kako su se gubavi čistili. I što je zanimljivo, da nitko od njih se ne žali da mu nešto nije išlo. Čak među njih 12 bio i sam Juda, koji znamo da nije baš bio najpošteniji, najbolji. Da je i već kao apostol, da je bio nepošten u upravljanju dobrima, da je potkradao zajedničku kesu, da je na kraju ismišljao i izdao Isusa, no i takav Juda, kad je išao u Isusovo ime propovijedati, činio je velike stvari. Dakle, nema toga grešnika kojeg Bog ne može upotrijebiti za dobro. I zato puno puta se ljudi sablažnjavaju i kažu, kako to, neću ja ići u crkvu jer meni svećenik koji je grešnik, koji svašta radi ili govori, kako on meni može činiti nešto u Božje ime i kako on, šta ja imam od njega čuti. I oni koji su Judu slušali i na koje Juda polagao ruke, su ozdravljali i obraćali se. Dakle, to nije argument. Nije argument da mi, kažem, zbog grešnosti poslanika, da ne čujemo poruku. To bi bilo zanimljivo kao, ili je usporedivo s time, da vi ne želite primiti neki vrijedni paket ili novčanu doznaku zato što poštar nije dobar ili lijep ili tako. Nije bitan poštar. Bitno je ono što, onaj koji šalje i ono što se šalje. Bog koji šalje nam dar svoje milosti, pa i preko grešnih poštara, preko i grešnih apostola, ne umanjuje ta grešnost milost dara koji Bog šalje. I druga stvar, nakon toga iskustva, navještanja, Isus ih poziva i kaže da odite malo u osamu i odmorite. Odpočinite malo. Evo, sad smo u vremenu godišnjih odmora i važno je da prepoznamo bitnost odmora i počinka. No, taj odmor i počinak nam treba biti da napunimo baterije, da osvijestimo svoje poslanje. Jer samo trčanje ili sami rad, bez gledanja pravca, bez osmišljavanja i prepoznavanja smisla toga što radimo, je uzalud. Zato, braćo i sestre, ovo vrijeme godišnjih odmora iskoristimo da si posvijestimo zašto radimo, zašto smo na zemlji, zašto uopće cijelu godinu se mučimo i koji je smisao našeg truda i našeg rada. I neka ovaj odmor i ovo vrijeme ne bude samo dokolice i spavanje, nego i prilika za duhovnu obnovu i za odmor ne samo tijela, nego i duha. Evo, braćo i sestre, s ovim riječima želim vam poželjeti ugodan godišnji odmor i blagoslovljenu nedjelju.